Kulturogram. Dobro večer, drage slušateljice, dragi slušatelji. Evo prvi kulturogram u ovoj godini, 2011. Sretna nova godina svima, valjda još vrijedi. Ovaj kulturogram je bio namijenjen da se zapravo ne emitira. Ja sam mislio još danas lijepo dremuckati popodne između ručka sa puncem i punicom i večere sa kumovima. Međutim, po nesreći, odnosno po velikoj sreći, izašao jedan prekrasan CD. Taman uoči Božića, Lidije Bajuk, Zipčica, i kad sam ga čuo, rekao prekrasan CD, bilo bi vrijedno pozvati Lidiju Bajuk, kad ćemo ga predstaviti ako ne pred Božić. Ona se razbolila, pa smo pozvali producenta albuma, Zvonka Bušića. Dobro večer. Dobro večer želim. I njegovu suprugu Julie Eden. Kako je? Uvijek kažem Julie. Pa to je skraćeno Julie. Da, Julie. To je najjednostavnije. Dakle, njegova supruga Julie. Ajde da pitam sad kad nam, dakle, Lidija Bajuk se razbolila, pozdravljamo je ako nas sluša, želimo joj ozdravljenje. Čim prizdravi, doći će i ona u emisiju. Zaslužila je. Evo da pitam Zvonka, otkud vi producente glazbe? Pa to je u stvari čitavi splet slučajnih okolnosti. Kao prvo, Lidija Bajuk je dobra prijateljica s Julie, mojom suprugom. I one su često puta nalazile na kavi zajedno i ja sam tako upoznao Lidiju ili jednog prijatelja, Antu, koji je radio na jednom projektu u vezi s jednim dokumentarnim filmom o meni, odnosno o mome slučaju, o otmici zrakoplova. I tako ja, smo pardon, se mi... Ja nisam predstavio gospodina Zvonka Bušića, ali mislim da je to potpuno nepotrebno. Ja mislim da ljudi znaju o kome se radi, tako da se ne treba to posebno predstaviti. Dakle, moj sin nije znao, pa kad sam rekao, ovako razrgači oči. Da. I dakle, Julie i Lidija su radili na nekakvim stvarima zajedno i Julie voli Lidinu glazbu, a Lidija voli Julinu literaturu, dakle način na koji Julie piše. I tako bismo se sprijateljili i počeli smo se češće sastajati u Zagrebu kad mi došli u Zagreb na kavi i tako dalje. Jedan put u Rovanjskoj Julie me je pitala za jednu riječ kako se prevodi s hrvatskog na engleski. Odnosno, radila je na prevođenju nekog pisma, ja sam je pitao na čemu radi, i ona mi je rekla da radi, da prevodi jedno pismo Lidije Bajuk, koju Lidija šalje u Irsku, gdje je bila pozvana kao gošća u ime Hrvatske. I gdje se ona zahvaljuje na tom pozivu da predstavlja ovu novi način glazbe keltske, u što se u Irskoj pjeva i u Škotskoj, i da obzirom da Lidija pjeva tako kako pjeva, ona doista ima anđeoski glas, te etno glazbe, etno pjesme, oni su htjeli da ona nazoči na tom njihovom summitu, međutim ona je tražila od Ministarstva kulture u Hrvatskoj da joj plati put i oni su se na to oglušili. Ali ja moram tu nešto ispraviti jer u stvari... A dobro, te prirodno da žena ispravlja muža. Ona je to isto ispravila situacija. Da je ministarstvo pokrilo dio troškova, ali ona si nije mogla priuštiti za smještaj i sve drugo što ide uso, pa je morala odustati od toga. To je stvarno
Užas, jer ona je trebala predstaviti Hrvatsku tamo. I nije zbog toga mogla ići. I onda smo počeli govoriti o tome kako je bilo teško naći izdavača za svoju glazbu i da nemaju sluha zato dok se izdaje svakake, mislim, ja bih rekla smeće. No. A naša vrsna glazbenica ne može doći do izdavača. Pa smo imali ideju i uspojiti sa gospodinom Josipom Đerekem Interpublic i on je svesrdno prihvatio projekt i evo sad imamo prelijepog CD-a. Prelijepi CD. Hoćemo čuti, CD. Ajmo čuti da sad mi pričamo ovako na suho, a ljude možda zanima. Jeli, šta je to? Evo, ja predlažem da čujemo pjesmu, ja sam već čuo CD. Nemam naočale, samo da se odmaknem od mikrofona. Dakle, pjesma Novo se leto veseli iz Turopolja. Dobar vam večer, gospodar, dobri vam Jezuš, zdravje dal. Novo se leto veseli, da nam se Jezuš narodi. Zvezda svetila s ponore gore visoke, novo se leto veseli, da nam se Jezuš narodi. Jezuša dete kupale, novo se leto veseli, da nam se Jezuš narodi. Nas natrag u Kulturogramu, čuli smo pjesmu Lidije Bajuk sa njenog najnovijeg božićnog CD-a Zipčica, pjesma iz Turopolja, narodna, a ovdje u nedostatku, dakle, autorice koja je bolesna, razgovaramo sa producentom Zvonkom Bušićem. Jeste zadovoljni sa proizvodom? Više nego zadovoljan. Kao što sam prije rekao, Lidija Bajuk doista ima božanstven glas i ovakav način pjevanja. To je, ja sam to u zatvoru dok sam još bio, to mi je bilo vrlo, vrlo atraktivno i to je, doista ovo je lijek za dušu. Slušali ste? Nisam nju, slušao, nego sam neke škotske, irske
glazbenike i glazbenice, odnosno pjevače i pjevačice slušao, koji su pjevali o tim mitskim, irskim i škotskim motivima. To je tako odudaralo od ove divlje glazbe danas, rap i ova rock and roll i sve što se danas što ide pod tim nazivom glazba. Ova glazba je doista glazba za dušu, za smirenje, za unutarnji život. To je što današnjem čovjeku posebno treba. I to je meni tako bilo drago i atraktivno, tako kad sam počeo slušati Lidiju, to me tako zaintrigiralo i zadovoljan sam iznimno. Ovo je projekt potpuno uspio i ja se nadam da će posebno slušatelji katoličkog radija kupiti ovaj CD i imati može za nekoliko godina. Ja mislim da će on biti vrlo aktualan ovdje u Hrvatskoj. Pa ja se nadam, mi ćemo kasnije dati i adresu i broj gdje se sve to može kupiti, a i onima koji nazovu, gospodin Đerek, je li direktor izdavač, donio nekoliko CD-ova da ostavimo na dar slušateljima. Kako je vama, Đuli, kao, evo ga, dobro, sad teško mi vas je kao strankinju promatrati, ali strankinja ste, kako vama ta glazba znači? Što vama znači ta glazba? I uopće prijateljstvo s Lidijom, kako ste se upoznali? Upoznala sam se prije sa gospodinom Antom Rožićem i preko njega sam se upoznala sa Lidijom. Pa mislim da nas zanimaju neke slične stvari. Imam i ja veliki interes za te mitove i za hrvatsku baštinu koje ne smije izumrit. I to joj je glavni cilj ovog CD-a, promovire sve te stare hrvatske tekstove, božićne pjesme. Jer ako ne zaštitimo našu baštinu, mislim, to je tragedija. To je tragedija. Pa ja bih samo malo nešto spomenula. Naprimjer, promovira se, kao što je Zvok malo prije rekao, taj rap i hip-hop. I to je nešto, mislim, to se čuje na svim stanicama i to se može kupiti svugdje i to se promovira, oni dođu u Hrvatsku i tako dalje. Ali neki dan sam bila u teretani, na primjer, ja dizala sam u tege. I oni puštaju, koliko digrete, pa ja sam to radila u zatvoru, to mi je super. Ja volim, ja volim to. Čovjek mora biti u formi, je li tako? Ali... ja sam bio samo jedan dan u životu u zatvoru i nisam trebao ići ni u teretanu, ni ništa. Nije bilo takve potrebe, pa onda. Ok, dobro. Ne, ali to je ovdje u Zagoru prije prošli tjedan. I oni su puštali neke glazbe, to je hip-hop, rap ili kako hoćete. I ja moram slušati dok dižem utege kako je dobro tuč žene. Dobro, ako su zaslužile, možda su zaslužile. Joj, vi ste sad zaslužili da tebe. Ne, ali to je nešto strašno. I onda ljudi poput Lidije zanemaruju. Mislim, to je meni užasno stanje. To je istina. Ja vrlo volim, privatno u auto imam nekoliko CD-a Lidije Majuki i Dunje Knebel, onda se ja to vrlo često slušam i onda moja djeca nekad slušaju, nekad vrište i tako, ne, baš i njima nije baš. Evo da pitam Zvonka, dakle, osim što producirate albume, čime se još bavite? Pa dobro, ja mislim da je malo pretjerano. Šalim se. Ja sam u stvari stjecajem okolnosti, kako već rekoh, i poznanstva s Josipom Đerekom, koji je vlasnik Interpublika, koji je izdao ovaj CD. Spojio sve te ljude i ponosan sam na to i našao sam također sponzore koji su svojim sponzorstvom vidjeli, da, mislim, željeli doprinijeti da ovaj projekt ugleda svjetlo. I to je to, mislim, meni je drago da sam se u tom angažirao i ja kažem, nadam se da će to naći jako pozitivan i dobar odjek kod ljubitelja glazbe u Hrvatskoj. Što se mene tiče, čim se drugim bavim? Bavim se raznim stvarima. U zadnje vrijeme sam se zaangažirao nešto i politički. Naime, da budem iskren, kad sam se vratio iz zatvora nakon tolikih godina izbivanja iz ove zemlje,
I nakon tolikih godina u zatvoru računao sam da ću svoje stare dane moći provesti mirno, čitajući, baviti se svojim hobijima. Moji su glavni hobiji povijest i filozofija. To, naučio sam u zatvoru puno čitati i to mi je spasilo život i ja se nadam i pamet. To ovaj, bi bio sklon prema ovom što čujem, da. Da, to je točno. Dobro. Ovaj, i sad, međutim, nekako me je razočaralo stanje uma i duha ovdje u Hrvatskoj, također gospodarsko stanje i političko stanje. I razočaran, bio sam ponosan na hrvatski narod i na svoju domovinu. Dakle, moj se san davni ostvario. Međutim, da Hrvati nisu uspješnije se znali nositi sa mirom. Dakle, nekako nakon uspješnih pobjeda u ratu, mir su nekako izgubili, gospodarstvo je urušeno, politika se srozala na zadnji nivo i sad sam osjećam nekakvu dužnost i prema svojoj prošlosti i prema samom stanju u zemlji da se aktiviram, da se angažiram. I sad išao sam s Julie u razne hrvatske gradove, veće i manje, promovirati njene dvije knjige koje je izdala. Također sad smo išli promovirati ovaj CD i ovaj jednu novu knjigu koju je napisao Tomislav Marijan Bilosnić iz Zadra. Kao što vidite, nije se odmorio od kad je došao. Da, pa to vidim. stalno na terenu. Da. Da, i sve u svemu bavim se mnogim stvarima i to me sve skupa iscrpljuje, ali nekako se nosim sa situacijom. U zadnje vrijeme sam bio i nahlađen, još uvijek sam. I ovako, gledam, ja još se nisam, rekao bih, najbolje ni snašao. Jer teško je provesti tolike godine u zatvoru, onda čovjek je bačen u ovaj novi svijet koji mu je, tako reći, nepoznat. Jer meni je takvo stanje da ja ne mogu, recimo, jedan je život prošao u zatvoru i kad sam ja izišao iz zatvora, dakle, ostao je moj život tamo. Tamo je ostao moja realnost. Tamo je... A kao što je, da, ako smijem prekinuti, Solženjicin nešto rekao što nam je puno pomogao kad je on izišao iz zatvora, iz Sibirije i tako dalje. Kaže da zatvorenik napusti zatvor, ali isto napusti svoju domovinu. Da. I to je stvarno istina, kao da, mislim, to sam primetila, kao da se mora opet roditi. Da, točno, ja sam se u jednom život je, njegov je bio gotov. Da. I on se ponovno morao roditi i stvoriti još jedan život. Da, to je ona također, Julie to osjetila, recimo, po povratku mome, jer ja nemam, moja realnost je ostala tamo, moj čitavi. Dakle, ja sam odrastao čovjek, ali sam se morao preporoditi. Došla je, ta je nova realnost nastala. Ja nemam čovjeka jednog na svijetu s kim bi mogao, kom se mogao obratiti, reći mu, sjećaš li se prije 30 godina šta smo ono radili? Dakle, ti ljudi u Americi su radili, i mene je ovo stanje takvo bilo zbunjujuće i takva me nekada vrtoglavica hvatala da se uopće nisam snalazio, da svijet mi je čudan, ljudi su mi čudaci, nešto se dogodilo, svijet se strašno promijenio. Recimo, kad se samo uzme u obzir da je u zadnjih 40 godina kad sam ja izbivao iz Hrvatske, se stanje u svijetu toliko promijenilo kao u prethodni možda 500 godina. Takvom vratolomnom brzinom je to išlo. I sad s tim su se mijenjali ljudi. Ljudi su, običaji su nestali. Odnosi među ljudima su nestali kao što su nekad bili. Svijet je se atomizirao potpuno. Udaljili su se. Nema više razgovora sa prijateljima, recimo kao i prije, ili posjet doma ljudima, nego se šalje. Pa svi sjede, toga čudilo, svi sjede za stolom, recimo u kafiću, i šalju SMS-om. Mislim, ne razgovaraju međusobno, nego šalju SMS preko negdje drugdje. A mobitel mu je nešto, mislim, sad se navikao na mobitel, moram priznat. Ali na početku mu je i to bilo nešto nevjerojatno, mobitel. Koji je to mogao smisliti prije 32 godine? I internet i kartice, auti koje pa govore s tobom ako nisi ugasio svjetla i sve te stvari. Mislim,
Da, jedna druga stvar što će posebno zanimati slušatelje katoličkog radija je taj čovjek, taj prokleti materializam, ta sebičnost koja je zavladala u čitavoj kršćanskoj civilizaciji. Taj materializam je tako jak da gotovo ne dopušta veći smisao života. A bez većeg i dubljeg smisla života čovjeku nema života. I dakle, zato je, i to je jedan od razloga zašto je meni bilo tako atraktivno i potrebno, zašto sam osjećao potrebu, recimo, da se izda ovakav jedan CD kao što je Lidija Bajuk, jer ovo je glazba za dušu. Ovo je glazba što čovjeka vodi natrag k sebi. Ajmo napraviti malu pauzu pa da čujemo još jednu glazbu CD-a. Dakle, ovo je emisija Kulturogram Hrvatskog katoličkog radija. Gosti su Zvonko i Đuli Bušić. Zvonko je producent novog CD-a Lidije Bajuk. Zipčica, Božićni, sad ćemo čuti pjesmu Ta zvijezda iz Gradišća. Zvijezda ta je van zašla, je van zašla s one strane Črne gore, s one strane Črne gore. Nut trim sedim kraljem svitu, široko i visoko, svijeti široko, visoko. Vas zvijezdi opet u eteru, završila je Lidija Bajuk sa svojom božićnom pjesmom, sa svog božićnog CD-a Zipčica, koji predstavljamo u razgovoru sa Zvonkom i Đuli Bušić. Naš je telefon 460-998-8-01 za Zagreb, katolički radio. Dakle, ako ima pitanja za Zvonka Bušića i Đuli Bušić, bilo bi čudno da nema. Stali smo na... znam što sam htio pitati. Kad ste rekli da vam se malo tu čudno uklopiti, sjetio sam se Borisa Marune, lakše te bilo voljeti iz daleka. Vrlo, o tome smo puno govorili. Vrlo duboka misao. Inače, ja sam dobro poznavao Borisa Marinu i njegova pjesništvo nije mi baš tako leglo, ali ta izreka je vrlo duboka, je filozofska i doista stvarna. To je u duhu onog što je Dostojevski također rekao, sreća nije u sreći nego u njenom postizanju.
Dakle, sve što u životu što mi znači čeznemo i je nek, kad je nedostižno, onda je nam drago. Pardon, poziv. Znao sam. Halo. Halo. Evo, dobrodošli u radio. Dobro večer. Dobro večer. Mir vam je dobro. Htjela bih samo pozdraviti, Marija je pri telefonu, htjela bih pozdraviti gospođu i gospodina Bušić. Jedna sam od onih koja je potpisivala peticiju kad je to trebalo da se gospodin pusti iz zatvora. I silno mi je drago da su zajedno večeras s nama. Uvijek sam se divila zapravo gospođi Đuli. Otkud je smogla snage i da kao strankinja zapravo prihvati još jednu, prihvati gospodinovu domovinu kao svoju domovinu i da mu bude zapravo podrška, potpora cijelo vrijeme koje su bili razdvojeni. Zapravo su oni jedan veliki dio života na neki način možda fizički izgubili, ali ja mislim da su možda još bliži sada jedno drugom nego što su ikad bili nakon ove velike kušnje. Hvala, drago gospođo, na lijepim riječima. Ja uvijek odgovorim ljudima kad me pitaju kako sam mogla toliko dugo čekati supruga, da je on to zaslužio. Jer da nije zaslužio, ja vjerojatno ne bi čekala. I on to stvarno zaslužuje i imate pravo da, mislim da smo i još bliže sada, ali bili smo cijelo vrijeme bliski jer se naša veza sastoji od velikog prijateljstva i to nas je držalo sve te godine. Nismo imali to veliko prijateljstvo, mislim da to ne bi išlo, ali hvala Bogu da je, da je konačno došao i sad idemo dalje. Hvala da. Najljepše. Da, ja, ja se želim... Da vam Bog podari puno snage da nastavite dalje. Da, ja se želim zahvaliti gospođo na tako lijepim i toplim riječima i razumijevanju, ali doista ovdje se zadire u jedan dublju, u jednom vidu u dubinu života. Što je život, što je čovjek, što traži u ovom svijetu i što ga čini sretnim. Dakle, opet se vraćam na jednu misao od Dostojevskog, a to je biblijska misao da tajna ljudskog života nije samo da se živi, nego da se ima nešto zašto se živi. Čovjek ne može živjeti od kruha samo. Dakle, naše to prijateljstvo, što Đuli govori, to je jedna sveta stvar, to je jedna duboka stvar i dakle, u tome smo mi nalazili i dubinu i širinu i zadovoljstvo i sreću. I da nije, da nema toga, to je ta ljudska dimenzija, to je što čini čovjeka čovjekom, to je što čovjeka veže s Bogom. Eto, kad se sad nalazimo na katoličkom radiju, znamo mi u 19. stoljeću je ono poznata ideja bila, još se i danas propovijeda kako je Bog mrtav. No, Bog nije mrtav, ne može biti mrtav, Bog je stvorio ovaj svijet, nego problem je u tome što smo mrtvi mi, a mi smo iz naših duša istjerali Boga. I dakle, tu ću, ako ne vratimo te vrednote, koje su se u zadnjih posebno nekoliko decenija potpuno urušile. I ako ne probudimo ono ljudsko u sebi, onda nam se slabo piše. Onda i u tome na tom treba razmišljati. I ovaj veza ili s Bogom, ili s domovinom, ili s drugim ljudima, sve je to ono dublje i važnije i vrijednije u čovjeku. I svaki čovjek to u sebi ima. I ja bih rekao da svi mi pojedinačno moramo zaviriti duboko, duboko u svoju vlastitu dušu. I upravo u mukama, muke nas tjeraju da to zavirujemo, jer neće nitko rado prihvatiti muke. Ono, jedan put je Veselin Kortenđera zapisao, što je i također duboka misao koja se nadovezuje na ovu Maruninu, kaže, samo je naporna mladost lijepa. I život je samo naporan lijep. I u tom vidu se i u tom smislu se može i ova Kristova poruka shvatiti da je križ život. Dakle, ako nas život prisili da mi zavirimo u svoju, duboko u svoju dušu i otkrijemo te svoje slabosti, te svoje mane, te svoje nedostatke i onda se ponovo s pročišćenom dušom uzmognemo digniti i nositi sa životom, e tada smo spremni živjeti moralan život i sretni život. E pa sad, ja sam ostao bez riječi, ali imamo, srećom imamo poziv.
Halo. Halo. Hvala nisu si Marija, mir i dobro. Uvijek je, svako dobro i vama. I lipi pozdrav gospođi Bušić i gospodinu Zvonku Bušiću, isto kao i vama. Želim sretan, blagoslovljen Božić i blagoslovljenu Novu godinu. Ja sam Ivica Blažević. Gospodin Zvonko, ja sam bio s vama ono kad smo bili na proslavi Tigrova u Zagrebu. Čuvajte me onaj grb, dajte nas grb spasiti ovu godinu. Hvala, hvala, hvala. Želim vam svako dobro, samo tako nastavite. Bog, Isus vas je spasio od svega toga, jeste vjerovali u njega i hvala dragom Bogu, samo nastavite. Hvala. Marija, mir i dobro. Hvala vam na lijepim riječima i nastavit hoćemo, jer alternativa bi bila užasna. Moramo, dokle naša ljudska misija nije završena, kako ja to obišavam reći, sve dotle dokle živimo. I nikad se nećemo i ne smijemo pokoriti, jer uvijek, kako ja to također volim reći, je bolje upaliti i najmanje svjetlo nego proklinjati tamu. I želio bi da se mi kao narod i kao pojedinci okrenemo prema to pozitivnom u životu i prema pozitivnom drugim ljudima. I da više ne ističemo, mi smo nekako, epidemija je negativnosti, pesimizma. A u hrvatskom društvu, i nije to samo hrvatski fenomen, nego je to i u Europi pa i u Americi. I ljudi su tražili i gledaju, misle da su našli neku sreću u ovim materijalnim dobrima. Međutim, izobilje je uništilo ono ljudsko u čovjeku i nadbadalo je u njemu to materialističko, i bojim se da se s tim moramo nositi. Ja? I moramo, duhovna strana u čovjeku mora nadvladati, savladati ovu drugu, inače smo nekako pali na ispitu kao ljudi. Imamo još jedan poziv. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Evo, ja slušam barem dijelove u zadnjih možda 20-ak minuta i ne mogu se ne diviti skromnosti gospođe Bušić, što me potaklo da vam se javim. Ima puno lijepih melodija, riječi, misaonih svega, ali ja bih želio se zaista diviti iskreno skromnosti te gospođe, te žene, dakle, koja je i to ovako možda nedovoljno zaista se afirmira, koja je tolike godine imala vjeru prije svega, a tako je skromno rekla, on je to zaslužio. Hvala vam na takvim divnim riječima, zaista ste me oduševili, vaša skromnost je zaista prekrasna. Divim vam se, gospođo Bušić. Hvala vam najljepše, to su opet vrlo lijepe riječi. Ne znam koliko sam skromna, ali stvarno on je to zaslužio i ne znam što bi još dodala osim da. Toga, ali drago mi je čuta da mislite ovako. Hvala. Ajmo mi još jednu malu pauzu napraviti, da sad smo već malo Lidiju zaboravili, ali još ćemo čuti jednu božićnu pjesmu. Božićno vrijeme polako ide kraju, zadnji čas. A ja sam rekao da ćemo darovati CD-ove ljudima koji zovu, a mi niš. Dakle, molimo u buduće, dakle, slušatelje da nam ostave ime, adresu ili nešto. Inače će CD-ove od nje doma, nema veze. Pa će ih pokloniti prijateljima, mislim, možemo mi ovako. Dakle, sad ćemo čuti još jednu pjesmu. Dobar vam večer, gospodar iz Međimurja. Dobar vam večer, gospodar, gospodar, dobre vam Jezuš, goste dan, to mlado leto pohvalimo, to dete Jezuša molimo. Zišla nam zišla denica, denica, spodo ne gore visoke, to mlado leto pohvalimo, to dete Jezuša molimo.
to dete je sluša molimo. Na njim oltaru zlati križ, dragoga sina jednoga, to mlado ne to pohvalimo, to dete. Dakle, evo nas, emisija Kulturogram, eter Hrvatsko-katoličkog radija, uzmite olovke i papir u ruke. Dakle, predstavljamo CD Lidije Bajuk Božićni, Zipčica, malo u zadnji čas, ali nismo mi krivi što je izašao tik pred Božić. Dakle, tri slušatelja ili slušateljice koji će biti najbrži pa nam poslati SMS na 099-460-9988. Dobit će CD, dakle imamo tri, a oni imate olovka i papir, dakle ko neće dobiti, može ga naručiti na Interpublik Zagreb Medulićeva 2, fax 01-549-3840 ili telefon 01-549-3842, Interpublik Zagreb, pročitat ću ja to još do kraja, barem jednom, ako ne zaboravim. Dakle, idemo sad, dakle, vraćamo se našim gostima Zvonku i Đuli Bušić. Kad smo ispitali za Hrvatsku, bilo lakše voljeti iz daleka, bilo lakše i supružnika voljeti iz daleka. Sad kad se Zvonko vratio, pa to se mota po kuhinji ili ne znam, lupa vratima ili cipele ostavi, ne, recimo, ne znam, ha? To je jako zanimljivo pitanje. Pa da, o tome smo samo mi... Samo da kažem, naš telefon je 460-9988, pitanja za Đuli i Zvonka Bušića, očekujemo. Evo, ajde, reci Đuli, pardon, evo, slušamo. Pa ne, to je zanimljivo, o tome smo mi razgovarali. Da je naravno da je puno lakše iz daljine se voljeti, jer nismo skupa i on je bio savršen iz daljine. Ja sam bila savršena iz daljina, ništa nismo pogrešili, ništa se nismo posvađali, ali to ipak nije, mislim, to nije stvarni život. Mi smo, koliko smo bili prije zatvora skupa, oko 5 godina smo bili skupa prije zatvora i to je vrlo kratko i onda 32 smo bili odvojeni. I to su velike promjene, mislim, mi smo morali naučiti opet biti u braku, biti u zajedničkom životu i to nije baš uvijek jednostavno bilo. Da, osim toga, kad se uzme ono što sam malo prije govorio, da se moj život urušio nakon izlaska iz zatvora. Urušio se njen život također mojim dolaskom. Jer njen je glavnina njenog života i sva energija gotovo išla je u tome da bi mene isčupala iz zatvora. I to je toliko dugo trajalo. To je toliko dugo trajalo i sad kad sam ja konačno izišao, ona više je izgubila orijentaciju. Smisao, ne znam što će sad. Način. Sad ja sam bio, riješio se. Jer onaj problem, opet kažem, ono misao Dostojevskoga, sreća nije u sreći, nego u njenom postizanju. Bez obzira što mi radili u životu. Ako to ide do kraja,
čini nas, život nam čini i zanimljivim i sretnim i tako dalje. Dakle, u jednom vidu, u radu je spas. I zato ova današnja dokolica, ja mislim također, i nezaposlenost i ubija duh u čovjeku, ubija čovjeka samog. Ja sam to isticao i našim braniteljima također, koliko god, posebno oni koji su zdravi, a dobili su mirovine. Mladi još otišli i sad ne znaju što će sa sobom. Ne šta bi, je. Doista, je, je ubilo nesreća. Im je život. To je, čovjek se mora nečim baviti, recimo, zato je... Doprinijeti, mislim da... Ja, i biti ponosan na to, da doprinosi daje, nečim. Ne dakle, samo da uzme. Da, točno, točno. Dakle, tu se, vodimo razgovore i dijaloge o ovim temama, a to su vrlo važne teme za budućnost, posebno za našu mladost, za mlade ljude koji se u ovom današnjem hektičnom svijetu teško snalaze. No. Đuli, pišete li vi novu knjigu? Vi ste i hrvatska književnica, ne znam koliko vas tako percipiraju ljudi. Pa mislim da me percipiraju kao američka autorica, jer ja još uvijek pišem izvorno na engleskom. Dobro mi ide, mislim, u razgovoru na hrvatskom, ali mislim umjetnički ne bi mogla na hrvatskom. Još ne pišem treću knjigu, razmišljam o tome, mislim, o konceptu, ali imam nešto u planu, a sad pišem, smijem li reći za neki portal, pišem. Aha, to smije se reći, mi ne uzimamo ovo. Pa dobro, pišem, počela sam pisati za... Ne naplaćujemo reklame. Počela sam pisati tjedne kolumne za www.dnevno.hr. Aha, aha. I onda... Baš ću pogledati, nisam znao. Odlično, pa da, dobro. I pri to mi je veliko zadovoljstvo, mogu se izlajeti o svakakim temama koje me zanimaju. I još da zmislim, kao što sam rekla u trećoj knjizi, ja imam nešto u glavi. Dobro, dobro. Pa ćemo vidjeti. Dobro, a vi, Zvonko, dakle, rekli ste malo obilazite. Dakle, samo da ja ponovim, 460-9988, naš telefon, rekli ste da bi nešto, politika vas privlači. Ne da me privlači, ali se nekako ne mogu oteti dojmu. Dakle, imam osjećaj da bi bio neodgovoran i prema svojoj prošlosti i prema onom što mi je zaokupljalo moj čitavi život, kad bi sada jednostavno skrštenih ruku promatrao stanje i ne sudjelovao. Jer imam, nešto sam u životu iskusio, nešto naučio, danas sam puno mudriji, nadam se i daleko bolji čovjek. I dakle, meni je taj hrvatski fenomen, hrvatstvo kao ideja. Ja sam bio u mladosti opsjednut tim i to je bio moja fascinacija. Ja sam doista fanatički prihvatio taj hrvatski, odnosno idealistički ideju Hrvatske države i slobode, i zato sam eto žrtvovao gotovo čitavi svoj život. I sad kad bi na kraju nekako pustio da stvari idu svojim tokom, nekako bi okrenuo leđa samom sebi, svojom životu, svim idealima što sam vjerovao. Ja sam još uvijek, nedavno smo ovdje u Zagrebu neki proglasili zadnjim hrvatskim romantikom, jer ovo oni drže da je ovo život što danas ide, da je to šta ja znam, moderno, postmoderno i tako dalje. Ja u biti da nismo bolje ni zaslužili. Da, u jednom hitu da. Ali ja mislim da mi jesmo bolje zaslužili i ja mislim da mi možemo bolje, jer doista Hrvatska zemlja je i lijepa i bogata, Hrvati su radini ljudi, to su pokazali posebno u tuđini. Imaju, međutim ovdje sad je ovo nekako, šta ja znam, dosta
mučna situacija kad u jednoj bogatoj, lijepoj Hrvatskoj ljudi ne mogu naći posla i časno zaraditi svoj kruh. Pardon, samo malo, evo imamo poziv jedan, pa da nam slušatelji, slušateljice ne sluša, jest Ošo. Ošo nije ima strpljenja, ništa, dakle 460-9988. Evo, budem ja prije zvonka prekinuo ako neko zove opet. Evo, recite. Pardon, da. Pa Zvonku, moraš skratiti svoje odgovore, daj. Da, ne budem nastrpljiv. A 30 godina je čekao, teško je sada. Teško je sada. On je čekao svoju priliku da razgovara koliko hoće. Mi smo, na primjer, sam, to je nešto zanimljivo, mi smo smjeli samo 15 minuta tjedno razgovarati na telefonu. I sad on ima mogućnosti govori koliko hoće i sad on to iskoristi. Pa svi to moraju. Evo sad imamo poziv. Jel nam tu? Halo? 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 Evo, dobrodošli u eter. Dobro večer. Jadranka iz Bjelovara. Pozdrav slušateljima i prije svega vašim gostima. E pa da. Oduševljena sam time što su Đuli i Zvonko fascinirani bili domoljubljem kojeg danas ne postoji, kako je rekao gospodin Zvonko, zbog silnog materijalizma. I sada jedna poruka Zvonku i Đuli. Oni moraju poći prema Markovom trgu da se u školske programe, u neke više razrede, tamo 7., 8. unese taj lokal patriotizam, domoljublje koje nije dovoljno izraženo danas u Hrvatskoj zbog materijalizma i sve okruženja i nije in, kako djeca kažu. I ako u obitelji ja pokušavam nešto sa djecom raditi, to nije u okruženju kao opće prisutna tema, to i naša djeca onda u obitelji, znate, zaobiđu taj termin i osjećaj domoljublja. Teže mi je u njih usaditi i prenositi ih i zbog tog okruženja. Prema tome, fascinira me njihova ljubav koja je postojala tih 70-ih godina. Fascinira me da je ostala do danas. Da ne dar Boži, ne da su imali samo ljubav prema domovini i domoljublje da im je Bog podario, nego i ljubav međusobno koja im je darivana i koja je izdržala sve te kušnje i vrijeme. Prema tome, ostajte na toj liniji. Očito je Bog imao namjeru s vama i nakanu da učinite Zvonko, vidite da ste se morali vratiti, on vas je sačuvao skupa sa Đuli, da ste se morali vratiti, da ste potrebni ovoj Hrvatskoj u ovom momentu. Ali moramo biti svjesni da moramo poći prema, kažem, prema školskim programima, prema ministarstvu znanosti i obrazovanja kako bi se to ustrajalo na tome. Hvala vam lijepo, ajmo da čujemo šta naši gosti kažu. Da, to je doista veliki problem danas što mnoge stvari koje nisu kultura prolaze kao kultura. Danas je na televiziji toliko nasilja, toliko tih degeneriranih filmova i serija, nasilja toliko se događa na ulici. Dakle, teško je danas, roditelju je danas teško odgojiti vlastitu djecu, jer jer degeneracija je totalna, materializam je totalan. Dakle, tu su čak, ja bih nekad znam reći, da su, ne samo da su zakazala je hrvatska inteligencija, nego je sama crkva, crkveni dostojanstvenici također nisu na vrhuncu ne shvaćaju koji je bit ovog današnjeg našeg života. Ovaj da ritam... sad ne ispadne kod cenzura, ali imamo poziv jedan. Mislim, apropo dostojanstvenika. Halo. Dobroveče i poštovanje i hvaljen Isus najvećem cenzoru svijeta, gospodinu Povratniku. Dakle, lijep pozdrav navijeke i ostalo. Recite. Vaša je Đulija toliko vjerna, toliko vas je čekala. Rekla mi je 94. sad će ga pustiti. Ja sam pozvao gospođu Juliju na koncert u Zagrebu, pa rekla je dobro, vidit ćemo. Upozorila me na neke advokate, špijune, što imaju kancelarije jugoslavenske u sred Zagreba. Bio jedan prekrasan ljetni dan, tako oko 13-14 sati. I uvijek stoji poziv sada za dvije ulaznice. Peć i Sukoša, na poštovanje. Bog. Hvala. Hvala puno.
Nema nikakvih još komentara, ništa. Dakle, evo, ja ću još reći naš telefon 460-9988. Gdje smo? Aha, na crkvenim velikodostojanstvom. Da, dakle, ovdje imamo, mi moramo svi, ne možemo izbjegavati odgovornost. Imamo velike odgovornosti i zapravo oni ljudi koji su na višim položajima i oni ljudi koji su pametniji i više znaju, njihove su odgovornosti i veće. Jer doista nije za ovakvo stanje nacije i države. Ne mogu biti krivi i odgovorni mali radnici, zemljoradnici ili ljudi koji nemaju velike ni školske spreme, niti su se bavili tim većim stvarima, nego su odgovorni oni ljudi koji su na pozicijama, oni ljudi koji znaju više i odgovorniji su. A ovo stanje, opet kažem, uma i duha je doista danas katastrofalno, po mom sudu. Ja znam nekad reći da su se ljudi, vi ste se, meni je to iznenađujuće jer sam ja odjedan put došao i zapazio te velike promjene. A vi ste se po onoj priči kako kao žabe se, u vodi, kao žaba u vodi, kako se mogu skuhati postupno. Malo, mic po mic. Da. I meni se, ja nekad kažem, neka mi oproste ljudi, jer ne želim biti ohol niti sveznajući, ali ja nekad pred prijateljima znam reći da sam došao, da mi se ovo sve skupa čini kao ludnica gdje su pacijenti preuzeli kontrolu. Pa to je dosta, dosta dobar opis situacije. To je doista kaže, tako. To je tako. Da, i naj teže mi je gledati tu našu mladost koja ne pokazuje ni ambicije, ni, nema pravaca, nema život mu nema smisla nekako, oni se već u mladosti, za Boga, oni se počimaju dosađivati. I nema u njima onog poleta, onog duha, gdje je otišao život, gdje su otišli osjećaj oni ljudski, gdje je sve nekakva apatija zavladala i ravnodušnost, a to je ambijent u kojem umire duh. Bez duha, živog duha, nema čovjeku života. Jer ja znam često naglašavati da je, kako je najgora sudbina i najteže i najnepodnošljivije stanje ljudskog uma i duha kad čovjek ima osjećaj da mu život nema smisla, da ne zna kud ide, zašto živi. I zato počesto moramo se zapitati sami sebe, tko smo, što smo, odakle smo, kud idemo, šta nam je taj smisao života. To zato, recimo, ja se sjećam u Julijine knjige, mnogi su ljudi zapazili kako je Julie, kad je napisala u svojoj prvoj knjizi, spomenula da je tražila ona knjiga kao mlada djevojka, luđaci, da je tražila, dakle ona ističe tamo da je tražila mit kojem bi posvetila svoj život. Da. I ona je u jednom vidu vidjela u meni fanatiku, romantičaru, idealistu, jednom koji se zanosio u tim kasnim 60. godinama koje su bile revolucionarne, koje kakvim velikim idejama. I ona je vidjela tu, to je bilo atraktivno i ja sam posvetio, dakle, svoj život toj ideji Hrvatske države i slobode i boljoj budućnosti i sreći naroda kojem pripadam i koji je bio duplo okupiran. Dakle, a onda je ona prihvatila to kao i svoj mit. I tu je našla smisao i puninu života. I tu se... I sad mislim, kad bi pitali mladu sad, pa koji je smisao života? Pa baš me briga. Ja tražim dobar posao, imat ću dobar auto. To je rijetkost, mislim, to je moje iskustvo kod mlađih sada. To je tragedija, to je tako tužno. To je stvarno tužno. E, oni moraju biti tužni što nemaju neki veći smisao života. Da nemaju strasti, da ne vjeruju ničemu. Da. Nekako usamljeno rastu ta djeca. Da. I upravo to u današnje, opet se vraćam, to je, problem je taj materialistički pristup života i ovaj jaki materializam koji je zahvatio sve.
I na televiziji i u filmovima nekim što ja znam, sve se to poprikazuje kao nekako sve buja od sreće, od zadovoljstva, od duhovnosti, sve je živo. Međutim, privatno, u Americi, u zapadnoj Europi, ovdje u Hrvatskoj također, ljudi su užasno nezadovoljni, užasno nesretni, prazni, životi su im prazni, ne znaju zašto. Eto, to inercija i nekakva ih vodi naprijed. I to je, dobro, stariji se mogu s tim nositi i nisu bolje ni zaslužili jer su sami odgovorni za to. Međutim, mladost, djeca, oni trebaju upute, oni trebaju uzore, njima trebaju obrađivati se te teme, njima trebaju, zato ja mislim da je velika odgovornost na starima koji moraju svoje iskustvo i ta spoznaje prenositi na taj mladi svijet. Sad, nije lako biti roditelj danas. Vrlo je teško. Mislim, svaka čast svim roditeljima. Jer to je najvažniji i najteži posao danas. Mislim, zapravo smo došli na kraj, još imamo par minuta. Ajmo još nešto reći za kraj, ako već ovo nije bilo. A? S čime da se oprostimo? Od... Pa sad je nova godina, a što su nam ciljevi u novoj godini? Nešto optimistično. Jer vi ste zadržali optimizam. Mi smo uvijek optimisti. Niste nikad gubili nadu u tom zatvoru da vas nikad neće pustiti. Ne, ja jesam, moram priznati, u jednom trenutku jesam manje više izgubila nadu i pomirila se s time da ću moć i dalje živjeti, da ćemo i oboje, da ćemo ići dalje, da ćemo druge stvari napraviti u životu, svejedno hoće li on umriti u zatvoru ili ne. I čim smo se pomirili s time da nikad neće doći doma, onda smo dobili obavijest da će doći doma. Pa možda je moralo doći do toga. To je moja teza. Jer stvarno, mislim, nakon toga onda znamo da nas ništa ne može uništiti. Baš ništa. Da, i to je doista kad čovjek gleda opet život i sva naša iskustva, naša ta čekanja i stradanja, moja osobna i njena i u zatvoru, jer ona je dosta dugo vremena u zatvoru. Dakle, sve se to može izdržati, sve se to može podnijeti kad ta žrtva ima svoj smisao. Dok god čovjek pati zbog neke ideale, za svoju vjeru, svi su sveci koji su stradali, koji su proglašeni kasnije svecima, umirali za vjeru, za Boga, odanost i vjernost Bogu. I dakle, te patnje, koliko su god bile strašne, one su za njih bile nagrađujuće i oni su umirali sretnim životima. I tako sve se u životu može podnijeti ako to ima smisao, ako se vjeruje. Zato su važni ideali. Bez ideala, Kranjčević je naš veliki pjesnik rekao, čovječe, mrijeti ti ćeš sam kad u ideale svoje sumnjati počneš. I to je poruka današnjem svijetu, to je poruka današnjem čovjeku. I ja mislim da se... Gotovo mladima. Da, svi se moramo trznuti, svi poraditi najprije nad sobom, osobno, i pročistiti, ponavljam, svoje vlastite duše i onda raditi na kolektivnoj sreći i zadovoljstvu i stvarati jedno duhovno ozračje koje će se prenositi na čitavu našu narodnu zajednicu i državu. Hvala. Recite. I hvala vama što ste nas ugostili i želimo svima sretan novi. Evo, sad su blagdani već na kraju, ali nova godina je tek na startu i želimo svima izobilje sreće i blagostanja. I nadamo se da će nam nova godina biti bolja nego mnogo proteklih. I svi mi moramo raditi na tome da bude tako. Dobro, radit. To niko ne želi čuti. Ništa. Hvala lijepa na gostovanju. Bili su to Julie i Zvonko Bušić. Mi smo se sastali da predstavimo novi album Lidije Bajuk Zipčica, božićnih pjesama. Ćemo jednu pjesmu čuti, nadam se, nakon toga. Jedna poznata pjesma, ali malo ovako u neobičnom ruhu, bit će to Use vrijeme iz Bosne, kako to Bosanci pjevaju. A tko želi CD, je li ovaj lijepi CD
naručiti, to može na Interpublic, Zagreb, Medulićeva 2, fax 549-3840 i telefon 549-3842. Bio je to još jedan kulturogram. Hvala našim gostima Đuli i Zvonku. Hvala Zvonku, drugom Zvonku, za ovim pultom, kako se to već zove, za miks i to, režija i tako. Hvala meni, Boris Bek, vaš voditelj. Hvala tebi. Hvala, svako dobro, gotovi kulturogram. U se vrijeme godišta, mir se svijetu navješta, porođenjem djetića od djevice Marije. Od prečiste djevice i nebeske kraljice, anđelske cesarice, svete djeve Marije. U ponoć se Bog rodi, nebo zemlju prosvjetli, ko u podne svjetlo bi svetom djevom Marijom. Slava Bogu višnjemu, Gospodinu našemu, i čovjeku smjernomu, svetom djevom Marijom. Tebi, Isuse, hvalimo, sveto trojstvo slavimo, majku tvoju častimo, svetu djevu.